Trigonometrijske jednadžbe, zadatak 4 pod A. Zadano je sinus x plus cosinus x jednako je 0. To ćemo riješiti tako da zapišemo sinus x jednako je minus cosinus x. Cosinus x sam prebacio na desnu stranu. Sad jednadžbu pomnožim sa 1 kroz cosinus x, to u stvari dijelim sa cosinus x i dobijemo sinus od x kroz cosinus x jednako je minus 1. Sinus od x kroz cosinus x je tangens od x, to bi trebali znati. I dobili smo tangens od x jednako je minus 1. To je elementarna jednadžba. Znači, nacrtamo jediničnu kružnicu. I ovdje povučemo tangentu. Ovdje je minus 1 kroz ishodište i ovu točku povučemo pravac. Rješenje je gdje taj pravac sječe kružnicu. To su, rješenja su ti kutovi koji su pridruženi tim točkama. Kad to kulturnije nacrtamo, to onda izgleda ovako. Ovdje je minus 1. Točke u kojima taj pravac sječe kružnicu su pridružene, u stvari tim točkama su pridruženi kutevi 3pi četvrtine i 7pi četvrtina. Pa ovdje pišemo 3pi četvrtine, a ovdje dole pišemo 7pi četvrtina. To su vrijednosti kuteva kad idemo u ovom smjeru. Ako idemo u kontrasmjeru, onda je to toj točci pridružen kut od minus pi četvrtina. Pa pišemo da je rješenje ove jednadžbe x jednako 3pi četvrtine plus kpi. Što to znači? Da se rješenje ponavlja nakon pola kruga i onda nije potrebno pisati ovo drugo rješenje. A možemo to i drugačije zapisati. Dakle, pišemo x je minus pi četvrtina plus kpi. Tu se radi o istom rješenju, jer ako za k uzmemo da je 1 u ovoj varijanti, onda će to biti minus pi četvrtina plus 1 pi, to je plus 4 četvrtine i dobit ćemo 3 pi četvrtine. Dakle, radi se o istom rješenju. Primijetimo da možemo zapisati da je prvo rješenje ovo plus 2kpi i ovo plus 2kpi, pa iz tog rješenja kraće pišemo ovo ovdje rješenje. Sad mislim da je elementarna jednadžba, tangens od x jednako minus 1 jasna svima i to bi bilo to. Još puno zadataka na tu temu naći ćete u našoj zbirci potpuno riješenih zadataka.